Iako izgleda kao sat tjelesne i zdravstvene kulture, učenici osnovne škole Popovača zapravo uče matematiku i to s oduševljenjem. Umjesto olovkama, razlomke i kutove crtaju rukama u proširenoj stvarnosti. Sada probavam pogoditi kut od 127 stupnjeva. Lakše rukom nego kada moram mjeriti normalnom kutomjerom. Za ovo su krivi profesori matematike i informatike koji su iskoristili Kinectovu tehnologiju. Uređaj koji jednostavno pokrete ljudskog tijela prenosi u igru ili u neku aplikaciju na računalu. Poanta cijele te priče je da oni igrom i nekim na zabavni način dolaze do znanja. Teške matematičke lekcije tako u trenu postaju pamtljivije i lakše. Definitivno ovako, jer ovdje je dovoljan samo pokret ruke, a na papiru moraš i računati. Ovo je kakav razlomak? Ne skrati, tako. Nastava je praktičnija i učiteljima. U 5. razredu se može koristiti za kuteve, u 6. razredu razlomci, decimalni brojevi, u 7. razredu postoci. Dakle, primjenjivost je vrlo visoka i bitno je da je to djeci sve zorno prikazano. Matematika je dosta apstraktna, ali tako to svi znamo. Iako je riječ tek o pilot projektu, on bi se ubrzo mogao proširiti, jer prema učeničkoj anketi njih 84% kaže da su na nastavi sada aktivniji nego prije. Puno je zanimljivija zato što smo mi, i ja sam isto više aktivna na satu, a onda kad stalno slušamo nastavnice kako pričamo, onda nam je to nekad i dosadno. Meni se to više sviđa zato jer se prije na satu niko ne želi javljati, a ovak svi se žele natjecati. Pobjednik je svatko tko lekciju nauči, što za osnovnoškolce ne može biti loše ako su discipline, razlomci, postoci i decimalni brojevi.